Radnici na ulicama traže svoje plaće, nezaposleni traže svoja radna mjesta, roditelji bolju budućnost za svoju djecu. Ne čini se baš plodno tlo za pitanje kako biti uspješan poduzetnik i radnik, a ne izgubiti dušu, jer čini nam se oni koji vode zemlju i tvrtke tu su dušu odavno izgubili. A baš o tomu govori Dražen Glavaš, predavač poslovne etike na Veleučilištu Vernu Zagrebu, predsjednik Udruge poslovnih ljudi Partneri i konzultantske agencije Etik. Čovjek se pita da li je uopće moguće biti uspješan, da li je to u stvari jedan sad pomalo pase stvar kad ljudi nemaju posla, a drugo, kako ne izgubiti dušu u ovom svemu. Jer u zemlji u kojoj se više od 90% stanovništva izjašnjava kršćanima, rekli bismo, previše je tu krađa, afera, neplaćenoga rada i nehumanoga odnosa poslodavaca prema zaposlenicima. To je jedan paradoks, ja mislim, koji bi se mi svi morali vrlo kritično pitati i možda da budemo onda kritički otvoreni pa da kažemo, ok, šta sad to znači, da li mi to samo deklarativno izjavljujemo i kakve to veze ima praktično u mom životu. Srećom ima i dobrih primjera i u svijetu i kod nas. Najpoznatiji zacijelo je tvrtka DM. Gdje vidimo koliko ljudi žele raditi u toj kompaniji, zašto? Zato što su odnosi, plaća, uvjeti rada, to ljudi prepoznaju, oni imaju mogućnost biranja najboljih ljudi, ljudi žele raditi tamo i to njima povećava njihovu učinkovitost. Taj će primjer, dodaje Glavaš, morati slijediti i ostali, žele li ostati konkurentni na evropskom i svjetskom tržištu. Mislim da bi naši poslodavci mogli puno toga naučiti, da bi to se znatno reflektiralo na učinkovitost i poduzeća i u odnosu prema ljudima koji rade kod njih. No, što uopće u poslovnom svijetu znači ne izgubiti dušu? Događa se jedna velika radikalna promjena u cijelom svijetu i poslodavci shvaćaju da izgubiti dušu znači izgubiti najbolje djelatnike, znači izgubiti najbolje partnere, znači izgubiti povjerenje. Što dovodi do pitanja tko će s takvima i za takve uopće htjeti raditi, a za opstanak će poduzeća biti najvažnije kako privući i zadržati najbolje zaposlenike. No dok su sada vremena ipak drukčija, mnogi na posao idu s mučninom, jedva čekajući petak, grozeći se ponedjeljka. Možda kad dođe do te jedne promjene, kad i ti uvjeti i odnosi, jednostavno zadovoljstvo, ispunjenje budu puno veće, da će mnogo ljudi reći ok, super mi je i volim ponedjeljak zato što on nosi u sebi nešto novo, a ne samo onaj grč u želucu s kojim nažalost mnogi danas idu na posao. Treba nam više pozitivnih, dobrih primjera, treba nam nova vizija rada i treba je prenositi na druge. I ako neko stoji čvrsto na svojim nekim vrijednostima i karakteru i kaže ja se ne želim prodat, jednostavno ima i drugih razloga zašto radim, nije samo financijski, takvi primjeri mislim da će biti inspiracija mnogima. Možemo još samo izraziti žaljenje što predavanje Dražena Glavaša u Osijeku nije čulo više poslodavaca i poduzetnika, a nažalost još nije govorio ni pred članovima hrvatske vlade.